Dobrodošli, vrijeme je za naše vijesti. Medijski prostor odavno je postao bojno polje na kojem su jedno od najrazornijih oružja postale dezinformacije s kojima se nastoji ili unijeti nemir ili postići razne političke i ekonomske ciljeve. Neki od primjera su Brexit, pandemija i cijepljenje, rat u Ukrajini. Agencija za elektroničke medije u suradnji s Osječkom umjetničkom akademijom predstavila je projekt od 45 milijuna kuna s kojim će pokušati prekinuti ili ograničiti pojavu lažnih vijesti. Nastojat će to kroz sustav provjeravatelja informacija u brojnim sektorima, kroz odobravanje bespovratnih sredstava znanstvenim i visokoškolskim institucijama. Agencija će usporedno raditi na sustavu koji će služiti kao pomoć u provjeravanju točnosti informacija. Sve je financirano kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti. Dodaju da ulogu imaju i pojedinci koji bi se trebali, kažu, suzdržati od dijeljenja neprovjerenih sadržaja i sumnjivih ili nepoznatih izvora. Metos Web Development Bootcamp naziv je informatičke edukacije koju je zajedno s tvrtkom Mono proveo odjel za matematiku Osječkog sveučilišta, a koja je bila namijenjena nezaposlenima s određenim informatičkim predznanjem. U prvih 6 mjeseci po završetku edukacije 15 od ukupno 20 polaznika pronašlo je posao, a sada je edukacija koju je financirala Osječko-baranjska županija dobiva svoj nastavak. Osigurano je naime dodatnih 100.000 kuna za edukaciju novih 20 polaznika, koji će polaziti 4 tematske cjeline kako bi se osposobili za rad u IT sektoru. Plaćene edukacije imaju za cilj smanjenje broja nezaposlenih. Do sad ih je prošlo 1100 s područja naše županije, od kojih su je većina osoba ubrzo pronašla posao. Nakon okupacije Vukovara pojačala se žestina bitaka koje su se vodile na južnoj bojišnici Osijeka od Ivanovca, Ernestinova do Antunovca, gdje se kod Pustare Seleš slomila obrana Antunovca, život izgubilo 18 branitelja. U sjećanje na njih danas su zapaljene svijeće kod spomen obilježja Bijeli križ na Pustari Seleš. Istaknuto je kako njihovi životi nisu uzaludno dani za domovinu, a na mladima ostaje da ju izgrade i da bude onakva kakvom su je oni sanjali. Povodom Dana albanske kulture otvorena je izložba slika Rešeta Ahmetija. Hrvatskoj publici poznat od izložbe u Muzeju Mimara 2017. A na ovoj se izložbi predstavio s radovima ciklusa Proboj svjetlosti. Radove bogate koloritom predsjednik Gradskog vijeća Osijeka Vladimir Ham usporedio je sa šarolikošću manjinskih zajednica na našem području, od kojih je albanska iznimno aktivna. Rade na očuvanju albanske kulture i jezika, a u okviru Dana albanske kulture ujedno će 27. studenog obilježiti 10. obljetnicu neovisnosti Republike Albanije. Izložba pak Proboj svjetlosti može se pogledati u predvorju Osječke gradske i sveučilišne knjižnice. Sport u nastavku zahtjevnog ovosezonskog rasporeda. Nogometaši Našičkog Nexea večeras u domaćoj dvorani škole Kralja Tomislava u Našicama igraju susret 3. kola po skupinama Europskog EHF kupa u kojem ugošćuju Sporting iz Lisabona. Nakon što su u prva 2 kola EHF kupa ostvarili startnu gostujuću pobjedu protiv Skjerna u Danskoj, te je kod kuće uvjerljivo savladali mađarski Balaton, Našičani dočekuju portugalsku momčad koja je na dosadašnjem europskom učinku od po jedne pobjede i poraza. Slovenski stručnjak na trenerskoj klupi Nexa Branko Tamše upozorava na snagu lisabonskog sastava koju uz domaće igrače ima i nekoliko prekaljenih internacionalaca. Susret nogometaša Nexa i Sportinga na rasporedu je od 20 sati i 45 minuta. Još o vremenu. Sutra u većem dijelu zemlje pretežno oblačno s kišom. Susnježice može biti u nizinama sjeverozapadne Hrvatske. Puhat će umjeren zapadni i jugozapadni vjetar na istoku. Jutarnja temperatura od 0 do 5, dnevna od 3 do 8 celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, opširnije u svemu i drugo. Pogledajte u Dnevniku 18. Do tada ugodan nastavak popodneva.